Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer, vabljeni v 55 minut zasledovanja resnice in dejstev. V mladosti je pisala poezijo, namesto književnosti študirala pravo. Ko se je dodobra uveljavila v medijih, je prišla blizu politiki. Vanjo je vstopila skozi velika vrata preko uveljavljene stranke. Postala njena podpredsednica, nato tudi predsednica. Dobri 2 leti je vodila vlado. Slovenke in Slovenci si jo bomo najbolj zapomnili po srečanju z našim takratnim premijejem Borutom Pahorjem. Slednji je dejal, da ogenj med njima ne bo nikoli ugasnil. Kaj pa med Hrvaško in Slovenijo? Bo Slovenija pravočasno ratificirala pristopno pogodbo za vstop Hrvaške v Evropsko unijo? Bo Hrvaška popustila pri vprašanju zagrebških varčevalcev nekdanje Ljubljanske banke? Pa tudi, kakšni so odnosi med uradnim Zagrebom in uradno Ljubljano danes, ko vladi vodita Milanović in Janša? V veliko čast in veseljem je, da lahko v Studio 5 pozdravim Jadranko Kosor, bivšo predsednico vlade Republike Hrvatske in pa članico sabora. Dobar večer. Hvala vam lijepa, dobra večer. Drago mi je da ste me pozvali i veselim se našoj zajedničkoj emisiji. Tako, naj gledalke in gledalci vam pojasnim, da bo torej gospa Jadranka Kosor na vprašanje odgovarjala v svojem maternem jeziku, poskrbeli smo za prevod, jaz pa bom vprašanje zastavljal v slovenščini. Tako, gospa Kosor, za začetek morda najprej vprašanje. Ne tisto, kakšne so geografske značilnosti, kaj poznate v Sloveniji, ampak kakšen občutek imate, ko pridete v Slovenijo, kako gledate na tukaj živeče ljudi? Osjećam se jako dobro. Uvijek mi je velika radost doći u Sloveniju i nedavno sam, kao što znate, imala priliku, pa moram reći i zadovoljstvo doći u vrijeme kampanje mog prijatelja gospodina Boruta Pahora. Bila sam dakako u Ljubljani, imala sam prekrasne susrete i razgovore sa slovenskim studenticama i studentima, tako da ih želim posebno pozdraviti, sve njih koji su bili zapravo na ta 2 susreta, na 2 predavanja i postavljali iznimno važna, relevantna pitanja, dakle, njima poseban pozdrav. Osjećam se dobro, osjećam se, kako bih rekla, najbolje dobrodošla. To je najbolj pomembno tudi za odnose med državama. Vprašanje, verjamete, da bo Slovenija, veste kakšne so razmere, politična kriza, pravočasno ratificirala pristopno pogodbo Republike Hrvaške za vstop v EU? Moram reći da sam u zadnjih dana pomalo zabrinuta. Hoće li se dogoditi ono što naravno svi u Hrvatskoj očekujemo, ne samo političari, ne samo takozvana politička elita, nego naravno građanke i građani i građanke Republike Hrvatske, a to je da svih 27 članica Evropske unije ratificira naš pristupni ugovor i da Hrvatska 1. srpnja postane članica Evropske unije. Naime, pomalo sam zatečena i pomalo možda čak i žalosna što se ponovo ispriječio jedan problem koji je bez sumnje bilateralni problem i zbog kojeg moje mišljenje, kao i naravno mnogih u Hrvatskoj, da to pitanje Ljubljanske banke, naravno koje je pitanje, koje je problem i koje naravno da treba riješiti, ali svakako na obostrano zadovoljstvo, ne bi trebalo biti pitanje koje bi na bilo koji način ponovo zapriječilo naš povijesni cilj, a to je ulazak u Evropsku uniju. Dakle, mislim da i slovenska i hrvatska vlada trebaju na neki način pogledati malo unatrag u 2009. godinu i na također veliki problem koji je stajao između naših država, a to je nerješeno granično pitanje. I način na koji smo, gospodin Pahor i ja, ipak uspjeli riješiti to pitanje, ne u konačnici, ali dogovoriti se kako će se to prevažno pitanje ili problem u konačnici riješiti. Dakle, dogovorili smo se oko arbitražnog suda. Tim činom su odblokirani hrvatski pregovori i mi smo mogli nastaviti, mi smo mogli naravno i završiti i u konačnici ja sam potpisala i pristupni ugovor. Dakle, moja je želja kao tadašnje predsjednice vlade koja je uspjela deblokirati pregovore i voditi onaj najteži dio pregovora. Slovenija je tada, podsjećam, blokirala 2009. 14 ili 15 poglavlja. dakle, da mi završimo taj proces, ali da se svakako i pitanje Ljubljanske banke, koje je obostrano u interesu naših građana koji evo tolike godine žele dobiti zadovoljštinu, da se ono riješi. Dakle, razmišljam o Hrvatskoj u kontekstu članice Evropske unije. Zar to nije samo po sebi jamstvo da kad mi kao država 28. članica budemo sjeli za isti stol evropskih država članica, gdje je i Slovenija, to je jamstvo, apsolutno jamstvo i Sloveniji da će se to pitanje razriješiti. Tako da gledam svaki dan što se događa. Moram reći da strepim. Ono što me posebno zabrinjava je naravno politička situacija u Sloveniji, prijateljskoj susjednoj Sloveniji, i mogućnost da se možda raspusti parlament i u tom slučaju naravno potpuna neizvjesnost mogućnosti da Slovenija ratificira sporazum. Znamo, ako jedna zemlja ne ratificira do 1. srpnja ove godine, ulazak Hrvatske ne bi bio moguć. To bi bilo strašno, to bi bilo nezamislivo. I zato ja i u vašoj emisiji apeliram naprosto da se taj postupak pokrene. Znači da slovenska vlada pokrene postupak ratifikacije i da još jedan put se pokaže dobra volja da se završi jedan veliki posao, jer mi smo potpisom pristupnog ugovora de facto kao država postali članica Evropske unije, de jure nismo. Jer mislim da nikako ne bi bilo dobro. Takve smo poruke čuli iz Evropskog parlamenta, njihovom odboru za vanjsku politiku, o tome kako bi naravno percepcija Republike Slovenije bila u slučaju da se dogodi ono najgore, a to da se ne dostigne taj rok od 1. srpnja ove godine. Dakle, sve što bude mogla iz ove pozicije bivše premijerke u kontaktima i sa svojim prijateljem, predsjednik Republike Slovenije, koji naravno ima drugačiji manevarski prostor nego što to ima slovenski premijer. Ampak vi ste pravnica. Pakta sunt servanta, spoštovanje dogovorjenega. Hrvaška je v sporazumu o nasledstvu sprejela stališče, da se bo pogajala. Zdaj pa PBZ in Zagrebška banka vlagata tožbe, pooblastila se ne umikajo in pogoj po Sloveniji pa je jasen. Ampak kdo je na potezi? Rogić in Arhar, ali se mora vse skupaj prenesti na Milanovića in Janšo? Moje mišljenje, dvije vlade, dva premijera, Janša i Milanović, a stručnjaci, uvaženi i slovenski i hrvatski, naravno u potpori. Ali tu mora naravno biti prije svega političke volje da se pronađe put rješavanja problema. Stručnjaci u tome naravno mogu pomoći. Koliko znamo, oni imaju nekoliko varijanti i danas na stolu. Ali politika je ta koja presuđuje. Politika je ta koja zapravo odabire put. Prema tome, ja stalno apeliram već nekoliko mjeseci. Sastanak dvaju premijera koji bi naravno onda razgovarali o tome, o načinu da se u konačnici problem riješi. A ponavljam, jamstvo, ako Slovenija gleda na neku vrstu jamstva da će to biti riješeno, jamstvo je svakako činjenica da će Hrvatska postati članica Evropske unije. I tamo u tom društvu, u toj obitelji evropskih država i naroda, sigurno da će možda čak biti i lakše, jednostavnije i brže naći konačno rješenje. Zdi se včasih, da so bolj aktivni kot vladi obeh strani, ne vem, tudi v opoziciji. Vaš minister v vaši vladi za zunanje zadeve, gospod Jandrokovič, se je pred časom v januarju izzval in navrgel ravno to, češ da bo Slovenija tista, ki bo odločala o usodi Hrvaške in da bi lahko, ker torej Hrvaška mora v Evropsko unijo, Slovenija na ta način izseljevala in v bistvu izsilila Bazel, torej reševanje vprašanja pred Banko za mednarodne poravnave v Švici. komentirate? Naravno, ja neću komentirati izjave bilo koga, ni iz opozicije, niti iz hrvatske vlasti. Mislim da to ne bi bilo niti pristojno u opoziciji. Ja ću samo reći ono što su činjenice, još jedanput. Republika Hrvatska i Republika Slovenija su dvije susjedne prijateljske zemlje. Mi smo tu oduvijek i zauvijek ćemo tu živjeti jedni uz druge. I naravno da je u interesu prije svega naših državljana, naših građana, naših ljudi, da živimo u prijateljstvu, da živimo naravno tako da se osmijehnemo jedni drugima kad se vidimo i da onda zadaća jedne i druge politike, svake politike, jest rješavati probleme. Uvijek dolaze neki problemi. Riješi se jedno, evo kad smo Borut Pahor i ja riješili pitanje, potpisavši arbitražni sporazum, činilo nam se da smo sada zapravo gotovo sve riješili. Pa se pokazalo da nije. Ono što smo mi u Hrvatskoj donijeli nakon ovog iskustva sa arbitražnim sporazumom, donijeli kao jedan dokument, deklaraciju u Hrvatskom saboru, znači i tadašnja opozicija i tadašnja vlast, jednu zajedničku izjavu, deklaraciju Hrvatskog parlamenta o tome da mi prije svega podupiremo evropski put naših susjeda, svih naših susjeda koji nisu u Evropskoj uniji, i drugu stvar da Hrvatska nijedno bilateralno pitanje ili bilateralni problem između naših susjeda neće postavljati kao ograničavajući faktor, odnosno prepreku pregovorima naših susjeda. Jer kao što znate, i graničnih i mnogih drugih pitanja imamo primjerice sa Republikom Srbijom. Dapače, i mnogih pitanja koje su posljedica agresije na Hrvatsku. Ali mi, znači to su bilateralna pitanja, međutim mi ćemo svakako podupirati put i Srbije, Bosne i Hercegovine i drugih. Ono što želim ovdje još reći, da potkrepim to što govorim, da smo mi već 2010. upravo u Sloveniji, znači ako se sjećate kad smo zajedno kao dvije države pokrenuli takozvani Brdo proces, znači kolega Pahor i ja smo bili kao domaćini, tako je. Tada sam ja upravo kao hrvatska premijerka darivala prijevod pravne stečevine, znači prijevod Akija, našim susjedima. To je inače velik posao u koji smo mi uložili u vrijeme krize, 8 milijuna eura, znači nije ni beznačajan novac. I to je bio neki znak kako Hrvatska gleda na pristupni proces naših susjeda. Tako mislim da evo moramo raditi i nas dvije prijateljice, prijateljske države kao što su Republika Hrvatska i Slovenija. Dakle, dolazi ponovo jedno ljeto. U Hrvatskoj ponovo očekujemo drage goste, prijatelje, Slovence. Nikako ne bi bilo dobro da se dogodi da ponovo građani Republike Hrvatske neku prepreku koju bi Slovenija postavila doživljavaju kao nepravdu. Tako je bilo 2009. Dakle, Hrvatske blokirane pregovore, 15 ponavljam poglavlja, Hrvati su doživljavali kao nepravdu. Ona je to zaista i bila. I kažem, treba raditi zapravo paralelno. Moj prijedlog stalno je rješavajmo pitanje Ljubljanske banke, a paralelno neka slovenska vlada uputi u ratifikaciju pristupni ugovor. Eno zanimivo vprašanje, ne? Če bi vidva z Borutom Pahorjem vodila vladi še 2 ali 3 leta dalje, bi rešila vprašanje zagrebških varčevalcev Ljubljanske banke? Bi lahko to pričakovali? Ja sam sigurna da bi naprosto zbog toga što smo mi uspjeli izgraditi jedan odnos prije svega povjerenja. To nije lako zato što svatko od nas je imao svoje birače, svoje stranke, svoje predsjednike država, Borut Pahor svog predsjednika države, ja svoga, znači javnost, medije koji su, naravno, sjetite se i naše prve razgovore, često puta dočekali ne baš blagonaklono, dakle dosta kritično. Oko predloga konačnog arbitražnog sporazuma, kao što znate, trpjeli smo i Borut Pahor i ja. Znači, on u Sloveniji, a u Hrvatskoj nitko zapravo u jednom trenutku nije bio zadovoljan. Tako da ja sam sigurna da je tu odlučna bila naša odlučnost da problem riješimo. A to se moglo dogoditi tek onda kad smo počeli kao ljudi, kao osobe, ali kao političari vjerovati jedan drugome u onom smislu da se ne želimo prevariti. Dakle, često se i u hrvatskoj i u slovenskoj javnosti pojavljivala jedna sintagma da jedan drugoga ili jedno drugo želimo prevesti žednog preko vode. Ali nije bilo tako. Prema tome, svako je naravno radio u najboljem interesu svoje zemlje, svoje države. Međutim, do sporazuma ne možete doći tako da ostvarite sve 1.000.000% od onoga što ste željeli. Do sporazuma dolazite tako da pokušavate oko svakog pitanja pronaći neki kompromis. Tako smo i mi gradili arbitražni sporazum. Vi pa tudi Borut Pahor je izjavil, da je v bistvu ta arbitražni sporazum zanj, da je bil potreben politični in človeški pogum. Mene pa sedaj zanima, kaj je za vas pomenil v tem momentu v vajnem odnosu človeški pogum? To zaupanje med vama? Pa da, naravno, ali trebalo je političke hrabrosti. Svakako trebalo je političke, rekla bih, i mudrosti i hrabrosti za taj dogovor. Hrabrosti zbog toga što je naravno i svatko od nas, ja ću sad govoriti o sebi, o svom iskustvu. Dakle, ja sam naravno imala i svoju stranku, pa je onda bila naravno i moja većina u parlamentu, ali naravno prije svega opozicija u parlamentu koja se žestoko u jednom trenutku protivila. Tako da je tu trebalo te političke hrabrosti, ona je naravno i ljudska, prije svega onda je politička, reći da, izaći pred javnost. U konkretnom slučaju ja sam naravno izašla pred parlament kad sam tražila potporu da među ostalim na kraju i potpišem ugovor i rekla sam da, ja smatram da je ovo rješenje koje mogu potpisati i da nije moguće doći do boljeg rješenja tako da ga prihvati i druga strana. A taj trenutak, znači donošenje odluke o arbitražnom sporazumu, je bila i deblokada naših pregovora. Prema tome, kažem, trebalo je, i to često ponavljam, za donošenje odluka koje su teške treba katkada naprosto više osobne hrabrosti. Jer da nismo se tako dogovorili, Hrvatska ne bi bila članica Evropske unije. I zato je ovaj problem sada tako težak za nas i tako težak i za mene. Jer kad smo toliko, mi smo kao država imali užasno teške pregovore. Najteže zapravo do sada od svih država. Mi smo u sve ostalo imali i to poglavlje čuveno 23. Znači, to nije samo bila reforma pravosuđa, borba protiv korupcije, borba protiv kriminala. Ali, s druge strane, što se često zaboravlja i rješavanje teškog nasljeđa rata, agresije na Hrvatsku, suđenje za ratne zločine, procesuiranje, povratak izbjeglica. To je, s druge strane, tražilo i velika sredstva iz budžeta. Prema tome, sad kad smo privatizacija brodogradilišta, to je bio niz teških odluka. I kad smo došli pred vrata, bilo bi nezamislivo da zbog jednog problema koji se zove Ljubljanska banka ne postanemo 28 članica. Ja vjerujem da se to neće dogoditi. Z Borutom Pahorjem sta dajala vtis, da sta izjemno prijateljska, mogoče v določeni meri celo morda preveč za dva državnika. To so na nek način povzemali mediji, tudi morda izjave zdajšnjega našega predsednika. Jaz pa vas na tem mestu sprašujem, koliko je tukaj med vama prijateljstva, neke kemije, o kateri govorijo, neke medsebojne naklonjenosti, empatije in tako naprej. Kako doživljate Boruta Pahorja kot, torej Boruta Pahorja, ne bivšega predsednika vlade Slovenije in zdajšnjega predsednika države. Kako? Da, pa to je često pitanje koje me postavljaju naravno novinari u Hrvatskoj. Da, kemija se rodila, ali ona je bila ne muško-ženska kemija, nego ljudska kemija. Kemija između dvoje ljudi koji rade težak i nezahvalan posao. Jer nas je u sve ostalo pratila i teška gospodarska situacija, pad BDP-a, problemi u privredi i tako dalje. Dakle, ne samo rješavanje jednog pitanja. Stvorilo se zaista jedno prijateljstvo, makar vi znate dobro da u politici nema zapravo prijatelja. Ovdje je bila prednost što smo mi političari iz dvije zemlje, pa si ni na koji način ne konkuriramo. Nismo konkurenti. Vjerojatno i to malo pomoglo. Dakle, kako ja danas, znači danas je gospodin Borut Pahor, predsjednik Republike Slovenije. Ja sam, vjerujte, svaki dan sa strepnjom gledala na to što se događa u kampanji. Radovala sam se kao malo dijete svakom postotku više koji je Borut dobiva u ovoj kampanji, jer smo se vidjeli evo, prije i u Zagrebu kad je gostao na jednoj hrvatskoj televiziji, razgovarali o postotku koje je tada imao. I ja sam se zaista radovala tome. Rekla sam kad je pobjedio, bila sam tada na Hrvatskoj televiziji, pa su me pitali kako se osjećam. Ja sam rekla, osjećam se kao da sam ja pobjedila i da sam mogla, ja bi za njega glasovala. I danas je on, makar je sada predsjednik Republike, ja sam sada jedna obična mala zastupnica u Hrvatskom parlamentu, ali ga doživljavam kao prijatelja kojega bih mogla i kojeg mogu nazvati kad imam problema i kad mi je teško. Dakle, kad mi je ljudski teško, ne politički, ljudski. Kad imam potrebu nekom se izjadati, ispričati, mislim da je to ta vrsta prijateljstva koja podrazumijeva upravo i to. Dakle, da mogu govoriti o svojim i osobnim problemima. A to je velika stvar. Osjećam se kao da bi pobjedila jaz. To je zelo intimna izjava, gospa Kosor. Ni to reče ponavadi mama za svojega sina ali pa ne vem, nekdo drug za... Kaj pravite na to? Ker sem pozorno poslušal. Moj sin se srećom ne bavi politikom, tako da za njega to ne mogu reći. Da, ja sam to rekla u Ljubljani iskreno. Iskreno, baš onako iz srca. Ja inače katkada znam reći nešto što možda i na neki način iskoči iz nekog tvrdog političkog okvira. To je možda mana, možda i nije, ali ja sam to rekla zaista iz sveg srca zato što smo mi sada imamo nešto zajedničko, nešto što nas veže za cijeli život, jel? To je taj posao oko deblokade hrvatskih pregovora i ja to zaista sam doživljavala, kako bih vam rekla, kao neku vrstu satisfakcije. Naime, i Borut je prošao sličan put nakon toga. Izgubio je parlamentarne izbore, izgubio je izbore u svojoj stranci, mi smo tu bili slični, ali se vrlo brzo, evo u godinu dana, vratio na sam vrh. Jeste morda vi? Ne, ne. Moja politička sudbina je sada... Dakle, tu smo se mi razdvojili u tom smislu političkih sudbina, ali zaista sam to doživjela na kraju i kao jednu vrstu poruke. Ipak su prilike u Sloveniji i Hrvatskoj drugačije, ali kao neku vrstu poruke koja bi mogla glasiti ako radiš dobro, to će ljudi kad tad prepoznati. Znači, to je poruka i za političare, ali i za sve druge poslove. Ako radiš dobro, iz srca, pošteno, iz sve snage, ljudi će to prepoznati. Tako da je to na neki način, evo, utjeha i za mene. Samo še to pa zaključiva s to bolj zabavno sproščujočo vsebino. V enem kaminu sta sedela z našim predsednikom, takrat premijejem, in Borut Pahor je del, če ugasne ogen, no, ogen med nama ne bo nikoli ugasnil. Torej je ogen med vama. Ali ste zaboravili reći što sam ja tada dodala. Da, zato što ćemo metati drva neprekidno na tu vatru pa se ona neće ugasiti. To je bilo zgodno. Naime, Borut je to znao jako vješto. Da, to je naravno za njega u tom trenutku bilo. On je u tom smislu kao muškarac je bio u nekoj maloj prednosti ispred mene. Uopćenito je, ja mislim da je puno teže biti žena u politici nego što je muškarac. Zato što se žene na drugačiji način gleda. Ali kad sam uvijek pogledala nakon naših susreta, ne znam, televizijske kadrove, fotografije u novinama, isključivo kako se mi grlimo, ljubimo kod pozdravljanja i tako dalje. A malo tko je zapravo ikada rekao da se na taj način, da se zagrle, poljube, zapravo pozdravlja većina premijera, naših kolega u Evropi, ali i u svijetu. Ali to je dobivalo... Možda nam je to na neki način malo u nekom trenutku i olakšalo da se otapa taj led koji je bio prilično debeo. Sjetite se zadnjeg susreta Pahor-Sanader u Mokricama. Znači, dva bivša premijera i nakon toga dolazim ja, za koju je postojala percepcija i u Hrvatskoj i u Sloveniji. Pretpostavljam da ja, malo sam bila i poznata, da ja ništa ne znam o vanjskoj politici. Tu se radilo o vanjskoj politici. Tako se dosta predrasuda. Ali zapravo ova ljudska vatra, to je sigurno. Ona se, ja sam sigurna, nikad neće ugasiti. Jer ćemo dovoljno ovih prijateljskih drva bacati na tu vatru. Dobro, drva so lahko tudi metafora. Nadaljujeva, hvala, greva na oglase. Dame in gospodje, vi si boste zdaj ogledali oglase. Po oglasih pa tudi o notranji politiki, o tem, kaj je HDZ dala oziroma odzela Jadranki Kosor, pa tudi o tem, o gospodarskih razmerah na Hrvaškem, brezposelnosti, pa v primeru Sanader, boju proti korupciji in seveda odmevnih sodbah Haškega sodišča zoper Anteja Gotovino in Markača. Po oglasih.